Pozdrav YouTuber, danas ću vam pokazati kako promijeniti jezik na vašem YouTube-u. Idite skroz dole, znači skroz dole i naćite ovako nešto. Sve zavisi na kojem vam je jeziku, meni je trenutno na engleskom. Kliknite ovdje i jednostavno izaberite željeni jezik, kod mene je to srpski. Ali, evo, srpski stavite i kao što vidite, kanal se promijenio, pardon, YouTube se preveo na srpski jezik. I to bi bilo to, sutra očekujte, eventualno preko sutra očekujte kako skinuti i instalirati FIFA 2014 i to bi bilo to, pozdrav!